Promet u zračnim lukama u ožujku je umanjen za 44% u odnosu na ožujak 2019. a broj putnika je pao za 61,5%, što nam potvrđuje negativni utjecaj pandemije COVID-19 na zračni promet. No s druge strane tu je mogućnost cestovnog prometa koji na svu sreću koriste dragi nam Česi, jer su upravo oni među prvima stigli na Jadran. Spašavaju li Česi hrvatsku sezonu, otkriva kolegica Barbara Žaja. Situacija s koronavirusom se smiruje. Sve se više unutar Evropske unije razgovara o otvaranju granica i pokretanju gospodarstva, posebno turizma. Prvi su ovosezonski Česi stigli na Jadran, a sama promocija Hrvatske vidljiva je i na češkoj nacionalnoj televiziji. Poznato je da je upravo Srednja Dalmacija spomenutim gostima omiljena destinacija. Gospodine Stanić, evo na samom početku, kako znamo, Česi nam polako dolaze na Jadran. Nisu to velike brojke, no svaka takva vijest nas posebno raduje. Što vi kažete? To je jedna dobra stvar za naš turizam ovdje. Uvijek su oni nas spašavali, ne samo sada, nego i prije, i za Drugog svjetskog rata, i za ovoga našeg rata. Oni su vam prvi dolazili. Čak i u ratu doba, u našem Domovinskom ratu, oni su dolazili. Kad su bili preko pontona Zadra, dolazili su vam. To su ljudi koji vole ovu našu zemlju, vole naš narod. Oni kažu da smo mi najsličniji njima. Najsličniji smo po mentalitetu, najčešće po ljubaznosti, po srcu i sve ostalo. I zato oni nas vole naše more. Mogu ići bilo gdje, mogu ići, obišli su oni, neki su obišli i Grčku i svugdje, ali se uvijek vraćaju vama nama. Možemo li kazati na neki način kao spašavaju sezonu kako se u medijima spominje? Točno, uvijek spašavaju, iako naš narod nije korektan prema njima. Pretežno, pa kad pričaju da ovi nosu razne stvari sa sebom, oni nose svoje pivo zato što je puno kvalitetnije. I mene spašavaju zato što ja obožavam češko pivo, je vrhunsko pivo. I zato oni donose i to. A hranu oni prije su nosili, zato što u nas nije tih bilo toliko ni proizvoda koji oni bi želili. A inače, sada oni pretežno, oni su postali kao Njemci. Ono što su bili prije Njemci, koji su išli od restauracije do restauracije, tako da su oni sada tu, sad dolazu sa novcom svojim, bogati ljudi i sve ostalo. Što kaže zapravo samo hrvatsko-češko društvo? Evo, sad smo zapravo kod vas u podružnici Omiša. Očekujete i sve veći broj? Ljeto je pred vratima? Točno. Da vam rečem, evo ja se bavim turizmom godinama, 80. godine mi se bavimo turizmom. Svi moji gosti, možda samo 2 obitelji su, možda 3 su, koji su u 6. mjesecu, početak 6. došli. Znači, trebali doći, otkazali su, pa će možda doći kasnije. Ostali samo čekaju dozvolu da se more preko granice doći. Znači, tako vam je i na cijelom našem području Omiša i naše županije sigurno. Sezona, to već sada svi znamo, neće biti kakva je i, na primjer, prethodno, prošle godine bila. Koji mjesec, evo, prema nekom vašem očekivanju bi mogao ispuniti neka očekivanja, pa i sam taj što veći dolazak Čeha, hoće li to biti zapravo srpanj ili kolovoz? Koje je vaše razmišljanje? Srpanj i kolovoz, to će biti srpanj i kolovoz. Znači, to je uvijek je tako bilo i uvijek će to biti. Znači, srpanj, kolovoz, ovdje počinje tada sezona, ona špica sezone, 27. pa do kraja 9. mjeseca u stvari. Gospodine Stanić, hvala vam na ovom razgovoru i evo možda za sam kraj neku poruku na češkom, ako nam možete prenijeti. Moc pozdravujem vas, djekujem vam što ste prišli tada i moc djekujem našim kamaradima u Češkoj, našim prijateljima. Oni možda nas, oni budu i kukat na to, nekteri to živu tadi, oni možda budu kukat vašu televiziju, a moc im djekujem na tomu. Moc djekujem češkom narodu, co každý krát, kad imamo problem, oni nam pomognu da vylezemo i da vyhramo to. Hvala vam. Molim. Iz Hrvatske turističke zajednice doznaje se da je u Hrvatskoj u prvom tjednu od popuštanja mjera suzbijanja epidemije od 11. do 17. svibnja u e-vizitoru bilo prijavljenih oko 8700 turističkih dolazaka, a 34% u smještaju domaćinstvima. Evo, drago mi je da su prvi češki gosti stigli na Jadran. U nedjelju je bio prilog na češkoj nacionalnoj televiziji, a također i sa privatne televizije CNN Prima News novinar se probio isto do Istre, te imao javljanje od tamo i tako da su jednostavno nakon tih priloga u nedjelju, u ponedjeljak
jučer telefoni u agencijama u Češkoj počeli zvoniti ko ludi i evo ga, Česi se raspituju o dolasku već tijekom svibnja, o mogućnostima također za 6. mjesec i nadalje. Ono što je jako bitno da Ministarstvo turizma Hrvatske i vlada Češke su u završnim pregovorima oko potpisivanja bilateralnog sporazuma, jer Česi sad imaju problem kad dođu na Jadran, oni još uvijek moraju ili u dvotjednu karantenu ili imati negativan test, tako da ih to dijelom sprečava za veći dolazak u Hrvatsku, ali ono što je jučer isto objavila vlada Češke, da s određenim državama kad se vrate iz tih država, njihovi građani neće morati ići u karantenu i test i Hrvatska je među tima i to bi trebalo nastupiti 8.6. Tako da ja vjerujem da već početkom lipnja, ako ne onda od 8.6. da ćemo imati znatno veći broj Čeha na Jadranu. Česima su tradicionalno već najnepopularnije lokacije područje Makarske, Grada, Zbrela i tako dalje. Iako evo zadnjih par godina zbog blizine dolaska, pogotovo jer oni u velikom broju 80% dolaze automobilom, raste interes za Istru, znači Umag, Crkvenica, tamo Kvarner i to područje. Također veseli me da i Hrvatska turistička zajednica u Češkoj ima izvrsnu suradnju sa županijskom turističkom zajednicom grada Splita, koji su aktivni u promociji grada i županije, a također i određeni hoteli u Splitu se promoviraju na češkom tržištu, tako da očekujemo ove godine sigurno velik broj čeških, a i slovačkih turista u Splitu. Pred nama je još jedno dugo, toplo ljeto, u nešto drugačijim uvjetima, a kako izgleda, brojni ga češki turisti odlučuju provesti na Jadranskom moru.